hvala lijepa na dolasku na konferenciju Tisak gradskog odbora HNS-a, u kome ću ja kao predsjednik gradskog odbora HNS-a predstaviti našeg kandidata za gradonačelnika i budućeg gradonačelnika Dubrovnika, gospodina Valentina Dujmovića. Naše predsjedništvo donijelo odluku pred dva dana i apsolutno jednoglasno smo gospodina Dujmovića potvrdili za kandidata za gradonačelnika i naravno budućeg gradonačelnika grada Dubrovnika. Znači, bez obzira što su ljudi iz HDZ-a i MOST-a, kako lokalni, tako i nacionalni, donijeli zakon, a kasnije iskoristili sav svoj utjecaj da meni zabrane kandidiranje i da po četvrti put slobodnom voljom građana Dubrovnika budem gradonačelnik, to je sada iza mene, iza nas u HNS-u. Mi smo krenuli istog dana Novi list i želimo ići naprijed, želimo da Dubrovnik bude svoj, samostalan, slobodan kao što postoji naš Libertas, a da ne bude grad koji je kolonija niti Blata, niti Metkovića i da jednostavno sve odluke se budu donosile danas ovdje u našem Dubrovniku. Mi smo i protekli periodu i mi i ostali smo radili više anketa javnog mijenja i vidjelo se da se nam tu blizu 50% i kad su znali da gube direktno, onda su iskoristili svoj utjecaj. Zašto Valentin Dujmović? Ja ga ne trebam predstavljati kao čovjeka, mislim da je svi vi novinari pogotovo jako dobro znate naše političke kampanje. Valentin je moj najbliži suradnik i prijatelj kroz 10 godina. U proteklih 10 godina je od člana HNS-a došao do predsjednika podružnice, podpredsjednika županijske organizacije, predsjednika županijske organizacije, ali ono što je važno da je izrastao političara koji je svih proteklih 8 godina vodio naše kampanje, moje kampanje, surađivao sa svim političkim strankama, surađivao sa svim medijima, novinarima, bio je osoba najdubljeg povjerenja i prvi operativac ne samo u političkoj razini, nego i u ovoj profesionalnoj razini. Što se tiče njegove profesionalne razine, izabrao sam ga prvo za direktora Sanitata, sami znate kako je taj posao radio. Za početak, kad se krivo parkirao je pauk mu odnio njegov auto, pa je platio kaznu. Onda su meni skinuli auto, pa su i Vičanu skinuli auto, pa smo platili jedan i drugi, ne zato što je htio, nego zato što je bio na takav način vodio Sanitat. Nakon toga je došao vodovod i Dujmović je najuspješniji direktor u povijesti Dubrovačkog vodovoda, a Dubrovački vodovod traje desetljeća pa i mnogo čega prije. Kako taj posao koji radi u vodovodu od svih projekata koji ima, o čemu ću vam kasnije nešto reći, kako bi potvrdio i da vidimo da li građani Dubrovnika stvarno žele takvu osobu koja je profesionalac i u političkom, ali koji je još veći profesionalac u stručnom dijelu, mi smo napravili jedno ozbiljno istraživanje javnog mijenja, podijelit ćemo, imate ga tu na stolu. Kada smo pitali građane Dubrovnika što oni smatraju na uzorku, radio je za nas promocija Puls, imate točno i od promocije Puls, znači pouzdane agencije koja radi za nas 8 godina, kada smo ih pitali što je percepcija glavnih projekata i odluka u gradu Dubrovniku, izgradnje pročistača za pitku vodu 49%. Znači, građani percipiraju da osoba koja, što je njima glavni problem, da je 49%, nakon toga ide rješavanje oborinske odvodnje, pa onda još pojedinačni dio i značajni dio ide pitanje prometa i kako riješiti promet. Gospodin Dujmović je te projekte ili vodio ili završava, o čemu ću vam kasnije reći. Ono što mogu potpuno jasno za njega i kao čovjek, ali i kao do jučerašnjeg gradonačelnik sa ogromnom potporom Dubrovčana, reći da je beskompromisan, hrabar, da zna raditi profesionalno svoje poslove, da je on budući gradonačelnik Dubrovnika, kandidat je HNS-a, ali i koalicije HNS-a i HSLS-a za sada. I gospodine Dujmović, gospodine gradonačelniče, izvolite. Dobro, ja sam zapravo jutros razmišljao što ću reći kao prvu rečenicu kao kandidat za gradonačelnika ovoga grada. Što je to prvo što mi pada na pamet kad netko spomene Dubrovnik ili kad ja pomislim na Dubrovnik?
To je dom. Ovdje je moja obitelj, ovdje su moja djeca i za njih ovdje vidim svijetlu budućnost. Ali svijetlu budućnost vidim i za drugu djecu ovoga grada i za sve dubrovačke obitelji. Hvala Andru na lijepim riječima, na podsjećanju na sve projekte koje sam ja vodio u njegovu timu, na uspješne projekte koje sam vodio u njegovu timu. Ja ću nastaviti grad i gradske tvrtke voditi odgovorno, financijski pametno kao što je on to radio i u interesu svih građana ovoga grada. Osim toga, ja sam zapravo počašćen činjenicom da su me moje kolege iz HNS-a kandidirale za gradonačelnika najpoznatijeg hrvatskog grada u svijetu i zato im se ovim putem želim zahvaliti. Prije nego krenem govoriti o planovima i mom programu za grad Dubrovnik, želim spomenuti nekoliko stvari koje mi, bez obzira na pad proračuna, i dalje radimo. Dakle, HNS-ovi direktori, HNS-ovi ljudi u gradskim tvrtkama i dalje rade dobar, kvalitetan posao, bez obzira na pad proračuna. Krenut ću od vodovoda, pročistač pitke vode, voda u Gornjim Selima, kanalizacija u Zatonu, mnogi drugi brojni projekti, 600 milijuna kuna pripremljenih projekata. Libertas, kao predsjednik nadzornog odbora, ponosan sam što Libertas napokon dobiva kvalitetne prostore. Libertas seli u Komolac u naredna 2 mjeseca. Čistoća sa direktoricom čistoće Natašom Gabričević. Intenzivno sam razgovarao o Grabovici, iako to u javnosti nije bilo tako prikazivano, nije bilo niti potrebe, isključivo iz razloga jer Grabovica može potencijalno imati značajan utjecaj na Omblu. Drago mi je da vam mogu reći, jer ona je to već prije nekoliko dana svakako i sama iznijela medijima, da se Grabovica napokon zatvara i da taj problem više ne moramo smatrati opasnošću za Omblu i vodoopskrbu grada Dubrovnika. U narednih mjesec do dva smeće će se početi odvoziti na legalne deponije u Hrvatskoj. Sad bih prešao na najbitnije smjernice mog programa za grad Dubrovnik, a program ćemo u cijelosti predstaviti u kontinuitetu kada budemo predstavljali zamjenike gradonačelnika, to će biti sljedeći tjedan, a nastavit ćemo i kada budemo predstavljali listu, HNS-ovu listu, naravno koalicijsku listu sa HSLS-om, za sad vidjet ćemo tko će nam se još priključiti. I svakako ćemo program komunicirati kroz društvene mreže, kroz našu web stranicu, ali svakako komunicirati na štandovima s našim sugrađanima kako bi ih informirali o onome što mi zapravo namjeravamo napraviti i što zapravo namjeravamo nastaviti raditi, a nismo bili u mogućnosti dovršiti. Obećali smo, ali zbog rušenja proračuna zapravo to nije bilo u mogućnosti se realizirati. Mislim da naši sugrađani dobro znaju tko je za to kriv. Na prvom mjestu bi istaknuo prirez. Andro Vlahušić kao HNS-ov gradonačelnik smanjuje prirez sa 15 na 10%. Ja ću ga ukinuti. Dakle, od 1.1.2018. godine prireza u gradu Dubrovniku više neće biti. 20.000 naših sugrađana, zaposlenih, dobit će veće plaće. Značajno veće plaće na godišnjoj razini. I to je briga o našim sugrađanima. Parking. Mjesečna karta za parking danas je 60 kuna. Formiranjem novog gradskog vijeća, mjesečnu kartu za parking spustit ćemo na 30 kuna, na 1 kunu dnevno.
Kao što znate, dobro sam upoznat s poslovanjem Sanitata. Razgovarao sam i sa aktualnim direktorom Sanitata, Vedranom Kunicom. Htio sam vidjeti hoće li ova mjera utjecati na Sanitat. Jer to je odgovoran način upravljanja. Došli smo do zaključka da obzirom na povećanje drugih prihoda, posebno recimo prihoda iz oglašavanja u zadnje vrijeme, Sanitat neće osjetiti ovu mjeru, a zapravo je tu da bi služio građanima. Tako da mogu potvrditi da bez većih poteškoća za Sanitat, odnosno uopće bez poteškoća za Sanitat, možemo primijeniti ovu mjeru formiranjem gradskog vijeća, stavit ćemo novu odluku o parkiranju na gradsko vijeće i smanjiti cijenu parkiranja za 30 kuna, odnosno ona će iznositi 1 kunu po danu. Osim toga, učenički, umirovljenički pokazi za Libertas, za javni prijevoz sa 50 kuna spuštamo ih na 30 kuna. Isto sam komunicirao sa direktorom Libertasa i došli smo do zaključka da tu ne bi trebalo biti većih poteškoća. Ukoliko bude potrebno, grad može sudjelovati u dijelu ovoga troška i to gradu Dubrovniku neće biti veliko opterećenje. I za kraj, od ovih najbitnijih projekata, ne nešto što je možda najmanje bitno, ali evo ostavio sam za kraj, a to su umirovljenici. Dodaci umirovljenicima, onima koji su imali mirovine 1800 kuna i manje, sa 200 kuna dižemo ih na 300 kuna mjesečno, kao što to imaju oni koji do sada nisu imali redovna primanja, dakle stariji koji nisu imali redovna primanja. I time zapravo bi danas završio ovaj dio koji ja smatram da je najbitniji i koji sam vam predstavio u smjernicama. Cjeloviti program, kao što sam rekao, predstavit ćemo dijelom sljedeći tjedan, komunicirat ćemo ga s vama kontinuirano. Ovo je program koji je razvojan, koji razmišlja o budućnosti i kroz koji vidimo svjetlu budućnost za ovaj grad. Nastavljamo onako kao što smo radili do sada. Dubrovnik se ne može zaustaviti. Želim istaknuti i jedan politički segment cijele ove priče, jer danas govorimo o mojoj poziciji kao direktora Sanitata, direktora vodovoda, osobe koja je uključena u taj dio funkcioniranja grada. Međutim, kao što svi znate, ja sam već dugi niz, a Andro je već to spomenuo, politički aktivan. Aktivan u HNS-u koji je predstavnik lijevog centra. I tu ostajem. To je prostor koji dozvoljava da budem gradonačelnik svih građana. Bez obzira za koga navijaju, to sam često isticao u svojim javnim nastupima. Bez obzira u kojoj su stranci, čiji su simpatizer, meni to nije bitno. Meni su bitni ljudi, meni je bitan ovaj grad. Evo, toliko, ukoliko ima pitanja, izvolite. Nikša. Koja će biti uloga Andra Vlahušića u vašoj administraciji? Andro Vlahušić je predsjednik gradske organizacije HNS-a, kao i svaki drugi predsjednik drugih stranaka, drugih gradskih organizacija. Sve njegove prijedloge koji eventualno dođu na stol kroz gradsko vijeće, kroz organizaciju, razmotrit ću i vidjeti je li moguće da ih se usvoji. Osim toga, želim istaknuti da ću se s Androm Vlahušićem svakako konzultirati. Dakle, o tome nema govora. Dakle, Androm Vlahušić je svakako osoba s kojim ću se ja konzultirati o svim pitanjima za koja ne budem siguran kako ih riješiti. Ono čime vas želim razuvjeriti u možda neke sumnje koje imate prema meni, a sigurno ih imate nekoliko, Andro Vlahušić je osoba od koje sam ja naučio jednu jako bitnu stvar. A to je kad mi je rekao, kad ne znam što ću, zatvorim se u svoj ured i razmišljam što bi napravio da je ovo moje.
Dakle, financijski je odgovorno vodio grad. Meni je to često u glavi i ja ću to tako nastaviti raditi. Tako sam vodio sanitat, tako sam vodio vodovod. Nije bilo onih koji ne mogu ili ne trebaju platiti ili parking ili vodu. Kao što znate, nisam se bojao niti ustručavao isključiti vodu u pojedinim hotelima ili dignuti auto bilo komu, pa i gradonačelniku Vlahušiću. Doduše, razmišljao sam kakva će biti reakcija, ali ovoga, u mojoj glavi nije bilo izbora. I na sljedećim izborima, ne ovima, nego ovima tamo, recimo da osvojite mandat, hoćete li ići po drugi ili ćete propustiti mjesto? Pa najvjerojatnije ću ići po drugi mandat, vidjet ćemo što će se događati u tom periodu. Mislim da je na prvome mjestu u ovome momentu grad, nastaviti raditi u interesu grada, ne rušiti, nikako ne rušiti. Ovaj grad je doživio dva jako teška potresa u protekle dvije godine. I još uvijek se oporavlja. Ne čini se to tako, ali grad se još uvijek oporavlja od rušenja proračuna. Dva puta u dvije godine. Zadnji put, samo nekoliko mjeseci pred redovne izbore, a samo kako bi se netko lakše dokopao fotelje gradonačelnika grada Dubrovnika. To je možda jedan od osnovnih razloga zašto sam ja odlučio prihvatiti kandidaturu. Jer mislim da takvi ljudi ne zaslužuju voditi ovaj grad. Trebamo ljude koji će graditi, koji će stvarati, ne one koji će rušiti. I to rušiti u osobnom interesu.